Fajnis, fajnis. Amen, amen. O, kako si lijepo spravita. Otkud imaš taj oplečak? Dobila sam od mame stare. Ja. A kakvu lijepu kiku imaš? Kako lijepa pletenica. Ko ti je napravio? Srina Kato. A, jako lijepo. I cvjetovi. A kućete? Idemo u bal. Možemo i mi s vama? Da, može. Onda ajmo. Ajmo, ajmo. Zeleno rade bela, blago. Come on.
Thank you.